svima i dobrodošli u Reci peci kuhinju. Danas ćemo raditi jedna fina peciva u obliku sača koja možemo poslužiti ili za doručak, za večeru, za bilo koju prigodu se možete sjetiti. A prije nego što krenemo na posao, pretplatite se na Reci peci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili na vrijeme obaviješteni o svim novim Reci peci video receptima. Idemo mi sada na posao. Za ovo peciva sve namirnice pripremila sam već ovdje na stolu. Sve točne namirnice napisat ću vam naravno dolje u opisu ovog videa. A ono što je meni super kod ovih peciva, koja su u stvari dizana peciva, znači ide ipak kvasac unutra, je to što ne moramo čekati da se tijesto uzdigne nakon što ga umjesimo. Kako? Vidjet ćete uskoro. Za početak u posudu za miješanje dodamo sve suhe sastojke. Ovako. Kada smo sve suhe sastojke ovako lijepo spojili, vrijeme je da dodamo i one vlažne sastojke. Ide nam kiselo vrhnje, pa ćemo dodati i njega. Ide nam naravno i mlijeko koje mora biti toplo, ne prevruće, nego fino toplo. I ono bez čega ovo tijesto ne bi bilo tako fino je naravno suncokretovo ulje. Suncokretovog ulja nam treba 100 ml, pa ćemo ga odmjeriti, a ja za ovu priliku koristim hladno prešerno, nerafinirano suncokretovo ulje Sunce Vinkovaca. Kada smo sve sastojke dodali, vrijeme je da ovo tijesto i umjesimo. Ja ću za početak ovo sve skupa izmiješati sa kuhinskim strojem, možete i sa mikserom sa spiralicama, a možete odmah krenuti s rukom, a nakon toga tijesto prebacujemo na radnu površinu da ga dobro izradimo i rukama. Tijesto sada u ovom trenutku moramo dobro izmijesiti, znači pripremite si malo brašna sa strane kako biste uvijek imali brašno da posipate radnu površinu da se tijesto slučajno ne bi lijepilo. I dobro ga izraditi rukama. Znači, ovdje nam se radi o dizanom tijestu, koje je, evo, za razliku od onih klasičnih dizanih tijesta za kruh ili za nekakve standardne kiflice ili klipiće, tijesto u koje sam dodala i prašak za pecivo i kiselo vrhnje. I prašak za pecivo učinit će to da se tijesto brže digne, da bude puno rahlije i puno mekše, a kiselo vrhnje još više će pridonijeti toj finoj mekoći tijesta. U svakom slučaju, s obzirom da je kvasac unutra, tijesto moramo dobro izraditi i što ga bolje izradite rukama, to će tijesto biti bolje i bolje će se dignuti nakon pečenja. Znači, dajte si truda oko ovog miješanja. Kada smo tijesto dobro izmijesili, odmah idemo dalje raditi s njim, znači ne ostavljamo ga da počiva pokriveno, da se uzdiže. Najbolje je tijesto ovako prvo razvaljati na malo deblji valjak, jer mi sada od tijesta moramo oblikovati male loptice koje će nakon pečenja biti fine pogačice, nazovite ih kako hoćete. Znači, izrežemo tijesto na nekoliko komada. Sada svaki ovaj izrezani komad tijesta oblikujemo u malu lopticu, kuglicu. Znači, premjestimo lagano rukama i samo ga ovako rovamo. Naravno, veličina kuglica može biti različita. To ovisi o tome koliko velika peciva želite. Ako hoćete da vam peciva budu onako malo veća, kao recimo za hamburger ili slično, onda ćete morati napraviti malo veće kuglice. Ali ako hoćete mala onako peciva za 3-4 zalogaja, onda će ovo biti idealna veličina. Na isti način, znači, napravimo kuglice od svega ovog tijesta. I evo ga, sve kuglice su narolane, vrijeme je da ih stavimo u lim u kojem će se peći u obliku sača. Idealno bi bilo da imate naravno i okrugli lim, ako nemate možete ovo napraviti u četvrtastom limu, bitno je samo da su ove kuglice jedne do drugih. Puno mi je lakše ovo peći kada ovo lim za pečenje stavim na dno papir za pečenje jer se onda lakše izvadi. A za svaki slučaj da mi se ne bi lijepilo po rubovima, rub se samo lagano premaže sa uljem. Sljedeća stvar koja nam treba jeste opet suncokretovo ulje, pa se pripremite jedan tanjur i u njega izlijemo malo ulja, onako po prilici, otprilike nekakvih 100 do 150 ml ulja. Opet ja koristim hladno prešerno suncokretovo ulje Sunce Vinkovaca. Sada kada smo ulje pripremili, znači svaku kuglicu tijesta lagano samo prislonimo u ulje i slažemo u lim sa gornje strane i slažemo u lim jednu kuglicu do druge.
A ako ste se pitali zašto ovo sada tijesto umačemo u ulje, dva su razloga. Prvi razlog je taj što će nam umakanem u ulje, a nakon pečenja ova naša peciva biti izuzetno hrskava izvana. A druga stvar, umakanjem u ulje spriječit ćemo da se kuglice tijesta zalijepe jedno za drugu tijekom pečenja, odnosno puno lakše ćemo ih odlijepiti jednu od druge, jer naravno tijekom pečenja ovo je dizano tijesto i ono će se onako fino nadići, pa ćemo puno lakše odvojiti jedno od drugog. Evo ga, sve kuglice tijesta smo položili i sada moramo sačekati. Jedno 15 minuta moraju odstajati pokrivene prije pečenja. Znači to je jedino vrijeme koje ćete morati odvojiti za čekanje, za utizanje tijesta. Ne prije, nego nakon što smo ih sve složili. Da bi se to što brže i što bolje dogodilo, poklopit ćemo ih, odnosno pretiti sa jednim kuhinskim ugrcom. Znači 15 minuta, a tek nakon toga idemo ih staviti u pečnicu. Sada kada su naše male loptice ostajale, vrijeme je da ih ispečemo. A prije pečenja premazat ćemo ih sa jednim umućenim jajetom. Znači, ovako. Preko svake loptice lijepo premazati. I dodatno ćemo ih još posipati sa suncokretovim sjemenkama, oljuštenima naravno. S obzirom da radimo pecivo sa suncokretovim uljem, onda će ove suncokretove sjemenke još više učiniti da ovo tijesto ima tu finu aromu suncokreta. I sada je naše pecivo spremno za pečenje. Pečnica mora biti zagrijana na 200 stupnjeva i ove ćemo naše male loptice peći 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da su gotove kad onako dobiju finu zlačanu boju i kad cijeli stan zamiriše po njima. I evo ga, nakon 25 minuta naša pecivo u obliku sača su gotova. Vidite i sami kako su prekrasno ispala. To je ta zlatno smečkasta boja o kojoj sam vam ranije pričala. Izvrsno mirišu, cijeli stan miriši po suncokretu, znači prije svega zato što smo suncokretovo ulje stavili u tijesto, a i zato što smo sve skupo posipali sa suncokretovim sjemenkama. Znači ova peciva su vam idealna za poslužiti kad vam dođu iznenadni gosti, jer stvarno su jako brzo gotova. Možete ih za doručak, za večeru, znači koja god prilika. S obzirom da su peciva prazna, idealna su za sve moguće vrste namaza koje možete smisliti, možda za kakav domaći ajvar. Za nekakve fine narezke unutra, sami odlučite. U svakom slučaju, napravite ova peciva što prije, stvarno su jednostavna, preukusna su i pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo, s čim ste ih punili, u kojoj prilici ste ih poslužili. Naravno, uz reci peci budete i neki sljedeći put jer opet ćemo kuhati nešto zanimljivo, jednostavno i jako fino. Bog društvo, vidimo se!